5, 4, 3, 2, 1, idemo, 402. Prijevoj, 100 hupseri, 80, desno 0 dugi, koči desno 2, haklaj šoder, u lijevo 1 haklaj, odmah u lijevo 2 haklaj šoder, 30, desno 0 prek mosta, koči za lijevo 3 gore uz rinzol, 30, desno 3 pazi rinzol, 30, desno 1, 100 vidiš grbavo, lijevo 0, kutra po rubu, 300. Lijevo 1 na prijevoju, pazi, 100. Koči prije prijevoja, prijevoj desno 3, školski haklaj šoder, 50. U lijevo 3, haklaj šoder, 80, vidiš gore. Lijevo 2, dugi haklaj šoder. U desno 4, bez ručne stupić. 80. Desno 1, 30, prijevoj. Lijevo 0, 30, koči. Lijevo 2, šoder dolje. 80. Lijevo 2, dolje šoder. 50. Lijevo 3, minus, haklaj šoder dugi. U desno 1, haklaj šoder, 200 vidiš. Desno 1, u lijevo 2, kratki haklaj šoder na prijevoj, 50. Prijevoj, 30, koči, desno 2. 50 dolje. Lijevo 3, haklaj možda šoder. Desno 1, u desno 1, 30, desno 2, haklaj možda šoder, 100, desno 3 na usko, 80, desno 2, u lijevo 1, 30, lijevo 2 zatvara, haklaj po travi, 80, desno 2 dugi po travi, 80, lijevo 3, 30, desno 3, rubljak nutra, 30, desno 2 kroz 2, dugi gore, u lijevo 3, jako gore, 80, lijevo 3 kod križa, 80, desno 1 na prijevoj, u lijevo 2 haklaj šoder, lijevo 60 šoder, u koči pazi desno 1 kroz 2 minus haklaj šoder, u lijevo 1, 30, lijevo 3 haklaj dolje, 50, desno 0 uspori tempo, lijevo 1 dolje u šumu haklaj blato, 30, desno 2 haklaj blato, 30, desno 1 sklisko, 70, vidiš sklisko, lijevo 2 kroz 2 na prijevoj po travi, 30 šoder, desno 1, u lijevo 1 sjeci po travi, 30, lijevo 0 dolje, 30, koči desno 3 dugi, odmah hakle šoder zatvara, 50, lijevo 2 kroz 2 sve po travi na drugu cestu, 30, desno 1 dugi, u lijevo 1 haklaj, 30, lijevo 0, 50, vidiš do šume, prijevoj, desno 1 koči malo, u desno 2 minus haklaj šoder, 50, desno 3, na raskršću sve u šodru prvom, jako gore, lijevo 1 kroz 2 šoder, odmah u desno 2 haklaj duboko, opet desno 2, haklaj duboko. Lijevo 1, jako gore. 50, prijevoj. 70.
desno 1 kroz 1 na prijevoj, uljevo 2 haklaj šoder u šumu 30, desno 1 haklaj dugo 50, uspori tempo koči, pazi ljevo 6 šoder oštro usko ručna 50, desno 1 dolje, ljevo 0 80, ljevo 1 50, ljevo 2 dugi, u desno 1 dugi, na prijevoj desno 1 dolje, u ljevo 0 zatvara u 1, drugi asfalt, desno 2 minus šoder, desno 2 minus šoder, 80, ljevo 0, prijevoj, ljevo 0, odmah u desno 2, haklaj šoder, 30, ljevo 1 na prijevoj pjesak, 30, ljevo 1, na prijevoj ljevo, odmah u desno 2, desno 2, u ljevo 2, 30, prijevoj po sredini, cilj. Bravo. Dobro je. Dobro je. Mora još malo bolje na određenim mjestima, ali dobro je za prvi put. Dobro. A, da, idem da ohladim. Nemoj niš, samo treba krenuti, ohladilo se, budaj karton i idemo. Kako gleda ovo uljem, okej, sve? Sve okej, nismo ni skužili.